Dobro, evo, dragi predstavnici medija i hrvatska javnosti, ljudi koji stoje ovdje na ovim stepenicama u ovoj najvažnijoj instituciji i najvišem predstavničkom tijelu ove zemlje, želimo danas pokazati, nakon dana u kojem je pređen Rubikon, u danu kada je pokazano, ja bih rekao, političko nasilje koje je pokazano od ljudi koji su dobili 240 tisuća glasova manje od onih koji stoje ovdje, kada je iskazan prezir prema bilo kakvom uvažavanju, bilo kakvih argumenata da nećemo pristati na to i da Hrvatska ima alternativu. Bio bih zadnji koji bih pozivao na ulicu, na pobunu i tražio bih da se sve što se može i treba rješavati u ovoj instituciji, da se to ovdje rješava. Današnje političko nasilje i nametanje bez ikakvoga uvažavanja, da pače uz obilje uvreda, pokazuje da moramo istupiti zajedno. Ja danas pozivam još jednom nas ovdje da preuzmemo odgovornost za ono što moramo preuzeti. Da budemo alternativa Hrvatskoj koja tone, koja propada i koja puzajući ide u jedan krajnje opasan nedemokratski mulj koji nam se podastire od strane ove vlade, puzajuće iz godine u godinu, iz dana u dan, iz mjeseca u mjesec. Rubikon je pređen. Nećemo se pomiriti s tim i poduzimat ćemo akcije do kraja ovoga mandata i duže ako bude bilo potrebno, ali se miriti sa ovakvim stanjem nećemo i ne želimo.